Prošlo je 7 godina otkako je BH muzička scena ostala bez talentovane Azre Kolaković, poznatije pod umjetničkim imenom Donares. Heroina iz Bihaća dva puta je pobijedila opaku bolest, ali kada se rak vratio treći put, njeno tijelo nije izdržalo. Odrasla je u muzičkoj porodici, završila nižu i srednju muzičku školu i umjetničku školu u Bihaću. Od 1992. godine počinje njena muzička karijera. Prvi javni nastup imala je na Dori 1997. godine sa pjesmom Zadnja noć, a postala je popularna u Bosni i Hercegovini nakon objavljene pjesme Kazna. Prvi album objavila je 1998. godine Ti me više ne voliš, koji je naišao na odličan odziv publike. Od opake bolesti liječila se u Bihaću, Sarajevu i Danskoj, a kada su joj doktori rekli da joj ne mogu više pomoći, odlazi kući u Bihać gdje je provela svoje posljednje dane. To što se desilo, ne daj Bože ni jednom roditelju. Ona se je borila, to svi znaju stvarno, i poslala jaku poruku svim osobama koje boluju ne samo od te vrste opake bolesti, nego i drugi bolesti, da čovjek makoliko je bolestan, da i dalje mora raditi na sebi, što boriti se, a što raditi na sebi. Ona recimo između ovih kemoterapija, ona je najnormalnija i radila i stvarala i zna se da je napravila onu pjesmu isto koja sad se jako pjeva, isto hit je Suze moje plaćaju. Za oboje, napisala je isto knjigu, štrikala je, podizala je svijest, a usput kako je pomagala se, pomagala i drugima. Kako moralno, tako i materijalno. Ako je nekad imala višak tih novaca, odmah je to preusmjeravala drugima. Tako da teško je bilo, ali borba je bila kako njena, tako i cijele porodice. Pišćani, ali svi koji su je poznavali, sjećaju je se kao lavice velikog srca, nasmijane do kraja, velike humanistice i borca. Posebno sjetno o njoj govore oni koji su je poznavali od osnovnoškolskih dana. Mi smo išli zajedno u osnovnu muzičku školu, kasnije u srednju. Jel? I kasnije su nam se putevi razišli, ali ja sam otišao na muzičku akademiju, ona otišla u te, jel, kako kažem, estradne vode, te popularne muzike, tako da smo uvijek imali neki vid saradnje, neki kontakt i ostali prijatelji, mogu reći sigurno za, evo, cijeli život, jel, koliko je njen život trajao, jel, otišla je kao što znamo, jako mlada, ali evo, i kroz njene pjesme, i kroz muzičku omladinu, orkestar muzičke omladine, ostala je ta saradnja, ostala je to prijateljstvo i stvarno, onaj, sigurno da će naš grad i regija puno dočekati da dobijemo takvu jednu osobu, takvu jednog muzičara, takvu jednog kantautora. To ona uvijek bio primjer stvarno nama svima iz muzičke škole, kako se svira instrument, svira i klavir, i ona je bila nama nekakav uzor, jel? Kasnije, kad je bilo u vrhu svoje popularnosti, ostala je normalna, jel? Ostala je uvijek, znači, ona cura, jel, naša iz Bihaća, koja je uvijek nasmijana, uvijek se lijepo i pozdravi, uvijek se fino upita i tako da je onaj, uvijek je ostala onako kakva je bila čitav život, nije se mijenjala, nije popularnost i slava promijenila to definitivno. Pa ona je bila jako dobro stvorenje, dakle jako dobro biće, u smislu da nikom nije ništa nikada niti poželjela, niti izrekla loše. Sjećam se neke anegdota, recimo u srednjoj školi, kada smo mi onako počeli se ozbiljnije baviti tim stvarima. Ona je jednom sjela za klavir i mi smo onako svi znali ponešto već svirati i krenuli smo u tu neku afirmaciju muzičku. Međutim, ona je, sjećam se na to nekoj pauzi, sjela, svirala pjesmu Di ospio lisac i naprosto je kao da je zamrzla vrijeme u tom trenutku. Vidjelo se da je to jedan nivo koje mi tek trebamo da stremimo. Ona je zapravo već bila u tom nekom filmu i već je polako posjećala na svjetske dive. Bila je među rijetkim koji su znali svirati, ali i pjevati mnoge žanrove. Njene pjesme slušaju se i danas, a Bišćani je pamte po njenoj borbi, ustrajnosti i optimizmu. Veliki izvođač, svi njezni hitovi su bili puno slušani, pjevani. Donares, to je jedna ogromna legenda grada Bihaća, možda kažem Bosne i Hercegovine i čitave bivše juge. Znači, za nju su čuli mnogi od grada Bihaća pa sve do Drine. Veliku pažnju javnosti u svojoj karijeri skrenula je duetom sa Haledom Bešlićem Svira nešto narodno, koji je za kratko vrijeme postao najslušanija pjesma u cijelom regionu. Tako smo pustili tu pjesmu u eter. Na kraju smo snimili jedan dobar spot
koji je možda jedan od najboljih spotova mojoj karijeri. I i to je ispalo, pjesma, spot i to, ta priča, sad smo mi bili, ja i ona, pobjednici festivala Forte u Sarajevu, to je festival zabavne muzike. Ona je išla u kontekstu, ona inače ima etno pop u sebi prizmu, jer ona inače kao pjevačica je bila više rock, pop rock nego narodna varijanta. I kao autor je tako napravila pjesmu. Lijepe uspomene, lijepa priča, eto samo jedan žal gdje kako je otišla mlada. Dona Ares uvijek je bila simbol jake žene koja je znala šta želi od života i išla hrabro ka tome. Publika, rodbina i prijatelji će vječno pamtiti po osmijehu, vedrini, snazi i nevjerovatnom talentu.